Ima li ministrica Žalac Gaša i dalje vašu podršku, ona je članica predsjedništva HDZ-a, jučer ste uoči predsjedništva dali ide u Zagrebu, je li se što promijenilo odnosno jučerašnji dan? To promijenilo se to što sam pročitao, tada nisam imao vremena pročitati priopćenje koje je dalo Državno odvjetništvo, odnosno USKOK. Primio sam to na znanje, naša su pravosudna tijela neovisna, vi znate našu poziciju, dakle da imamo nultu toleranciju na korupciju. Ja ne znam što je iza toga, iz tog priopćenja ne mogu niti dokučiti o čemu se točno radi. Ono što znam da je u konačnici kredit koji je bio u pitanju odobren, koliko je meni poznato sukladno svim pravilima Hrvatske banke za obnovu i razvoj, tako da tu moramo malo vidjeti o čemu se točno radi. Ja to u ovom trenutku niti znam, niti mogu komentirati detalje, jer nemam informacije o tome što radi DORH i USKOK. Dakle, njena sudbina, politička sudbina. E, to. Dakle, kakva je sudbina unutar HDZ-a? Ona je članica HDZ-a, u ovom trenutku ne vidim da je ona za bilo što još kriva.